Ona je jednostavna, visoka 185 cm, govori 4 jezika, zanimaju je fizika i matematika i nikada se nije bavila manekenstvom. No prvi susret s modnom pistom i izborima ljepote ipak donio joj je najveću titulu, Chanel Petty iz Slavonskog Broda, ovogodišnje emisije Univers Hrvatske. Čisti sok, mislim, faca mi sve kaže, pa mislim, ako bila, još ima negdje slike kad sam mi proglasila da sam misica, ono, skroz saknenka faca. Baš mi je drago, ne mogu, ne vjerujem da ovo kažem. Ono, sjećam kad sam bila mala i gledamo Miss Universe i joj, Hrvatska, joj. Sad si to ti. Da, to je vrlo prešok, ono, baš ne mogu vjerati. Je li bilo suza radosnica? A joj, da, ja sam se odmah raspakala kad sam čula moje ime. A ona gledam, kaže, ne želim biti ta misica ko plaće, ali ovo je baš... Ali izgleda jesam. Ali je, ovo je baš ono emotivno kao... Emotivno je bilo iz još jednog razloga. Chanel je naime Brođanka po majci. Nažalost, majka Ivana preminula je kad je Chanel imala samo 6 godina. Upravo se zbog nje i prijavila na natjecanje jer je majka 97. godine također sudjelovala u izboru ljepote. I onda još ova druga prata Marijana Josipović, ona mi došla iz Zagreba, kaže, joj mama, bila prepuna sam na tebe sada. Ja, ona baš suze ona došla i baš je bila ona, koji film baš ona bila. Ona. Baš kao iz filmu. Da, i došla i tata tamo na pozornici iz Zagreba, to je bilo, ima slika na internetu, prelijepo. To se bilo. Mama više nije s tobom, ali vjeruješ da je možda negdje ona to vidjela i čula. Da, nadam se da je uz mene bila u stilnom vrijeme i da mi je držao da ne padne možda sa štikama. Da, nadam se da je sretna i moram odvesti buket od izbora na groblje i tako da. Baš nadam se, mislim da će biti jako sretna. Chanel za Slavonski Brod vežu korijeni i lijepe uspomene. Obitelj je često mijenjala adrese jer je otac vojnik, no doći u grad na Savi oduvijek je, kaže, povrata kući. Ovo mi je kuća, ono, to mi je dom, zato što sve ono mi je temporary. Ono, to mi ne mi je to kuća za uvijek. Ono, kad tamo budem negdje tatom u Texas, tu ću biti 2 godine, a uvijek se vratim ovdje. Imala sam puno sreću, baš sam živjela puno u Njemačku, Italiju i u Americi. Živjeli smo Texas, Virginia, North Carolina, New York. Da, baš imali sreće da s time. Hodanje po modnim pistama za Chanel je potpuna nepoznanica. Ova 19-godišnjakinja voli sport i znanost, a posao i snova joj je direktorica NASA, jer zanima je, kaže, istraživanje svemira, a nastavak školovanja joj je prioritet. Počet ću faks u Americi, Massachusetts Institute of Technology, MIT za kratko. Tamo ću početi nakon svjetskih izbora. Njezini rituali ljepote poprilično su jednostavni. Ano, najbitnije moraš spavati dovoljno. To je uvijek, ono, kaže, your beauty sleep, ali to je samo istina, to ti sve pomaže. Ono, svi su stres, ono, ljepote fizično, sve ti pomaže. Znači, ja volim spavati u tom smislu, ali često koristim ulje gospodine trave, to često bakam kad idemo na more, pa kupimo te sve cvjetove, ima da stavimo ulje i to sami napravimo. Chanel je najljepša u Hrvatskoj, no kruna joj ne pomaže kada su kućanski poslovi u pitanju. Kaže, baka, to je danas, kad mislica, moraš ti sobu spremiti. Nije to tako. Sada nije ono što nalako. Misica, idi sobu spremati. Misica, aha, suđe kad smo pravili palčinke. Misica, idi napravi palčinke. Okej. Okay. Nema povlasti. Nema toga. Ako ima neki crveni karpe, to je rano do sobe da spremam. Optimizam i jednostavnost unatoč atraktivnom izgledu osvojile su i ostale natjecateljice, pa je na izboru osvojila i titulu Miss Simpatičnosti. Očekuje je i svjetsko natjecanje, najprestižniji izbor ljepote u svijetu koji se održava već 65 godina, a prati ga više od 1 milijardu ljudi u 180 zemalja svijeta. Prvi puta svoju će ljepotu i osobnost pokazati i jedna Brođanka, a mi joj držimo palčeve.